Primajte plaću na račun u Zagrebačkoj banci jer ovdje jednostavno vrijedi više. Ugovorite jednu od lepeza mogućnosti i sve će postati povoljnije i dostupnije. Plaćanja, krediti i kartice. Možete bolje voditi svoje financije, uštedjeti vrijeme i novac, imati potpunu kontrolu nad svime što se zbiva. Plaćajte režije bez naknade, podmirite obveze kad stignete, na raspolaganju su vam internetsko i bankarstvo putem mobitela, uvijek i svugdje. Karticom tekućeg računa sigurno možete kupovati na internetu, u miru, daleko od gužvi po dućanima. Uz plaću na tekućem računu u ZABI i lepezu mogućnosti možete kupovati obročno svojom Maestro karticom, bez kamata i naknada, za što dobivate poseban limit koji je odvojeno od dopuštenog prekoračenja. A uz lepezu dopušteno prekoračenje koje dobivate već s prvom plaćom može biti više, dok je kamatna stopa niža. Kao klijent banke i korisnik lepeze imate povoljnije uvjete kreditiranja i niže naknade. U Zagrebačkoj banci vaša plaća doista vrijedi više. Isplati se probati nove mogućnosti.